Vrijeme je za nove glazbene vijesti CMC televizije. Premijera spota Još me boli ime tvoje. Izvodi Matko Jelavić. Prljavo kazalište nastavlja nizati koncerte u sklopu slavljeničke turneje. Bliži nam se Aurea Fest u Požegi. Premijera spota Čakulone. Izvodi grupa Zaratina. Prema zori putuje. Čaj mi srce svoje, tiho legni kraj mene. Pruži ruke, primi me, dođi po me, spasi me. Jer ja više nemam kuda, samo tužan boluje. Još me boli ime tvoje, još me boli duša ranjena. Doma nemam samo srce tvoje, tu da živim, tu da uživam. Još me boli ime tvoje, još me boli duša ranjena. Samo tužan boluje. Još me boli ime tvoje, još me boli duša ranjena. Doma nemam samo srce tvoje, tu da živim, tu da uživam. Još me boli. Još me boli duša ranjena, zar su lude ove čežnje moje, zar je sve to uspomena, zar su lude ove čežnje moje, zar je sve to. Godina definitivno u znaku prljavo kazališta, kao i vikend koji je pred nama.
Prljavo kazalište nastavlja nizati koncerte povodom 40 godina uspješne karijere. Nakon australske i kanadsko-američke turneje, koncerta na Kranjčevićevom stadionu povodom Dana grada Zagreba, koncerta u Londonu, nastupili su i u Daruvaru, Umagu, na otoku Krku te u Zadru, gdje su na forumu održali veliki open air koncert. Zagreb te zove, raspi do sadu. Zagreb te zove. Kroz moje prazne čepove vjetrovi mi prolaze, a kroz sipele kiše jesenje. Kroz moje prazne čepove vjetrovi mi prolaze, a kroz sipele kiše. Kao što su i ranije najavljivali, turneja koja je započela u veljači nastavit će se sve do početka nove godine. Ispred Prljavaca je još jedan vikend pun koncerata. U petak 10. kolovoza stižu na Korčulu, već sljedećeg dana nastupaju u Sinju, a Kvarner ih očekuje u nedjelju 12. kolovoza, kada dolaze u Opatiju na ljetnu pozornicu. Mjesec rujan će bend također dočekati s vjernom publikom, jer već 1. rujna stižu u Split. Jer bogati se i onako za sebe pobrinu. Ima dana kada ne znam što ću sa sobom. Sve nam je bliže Aurea Fest Požega 2018. koji ove godine donosi do sad najkvalitetniji i najraznovrsniji program. Naslonjen na zlatne žice Slavonije kao okosnicu, Aurea Fest iz godine u godinu širi svoje sadržaje. Festival počinje u četvrtak, 30. kolovoza, četvrtim Aurea Jazz festivalom koji će se održati na novoj lokaciji, bivšem atletskom stadionu. Kao domaćin, festival će već tradicionalno otvoriti Big Band Požega i gosti, a jedan od njih je Marko Tolja. Publiku će latinsko-američkim ritmovima rasplesati kubizmo, koji će osim obrada jazz standarda i popularnih i tradicionalnih kubanskih pjesama izvesti i svoje autorske kompozicije. Zabava se te večeri seli na Aurea Fest elektronske glazbe, gdje će nastupiti Peasant, te DJ Topa i Pinta in the House. Petak je rezerviran za Trg Svetog Trojstva, gdje se već tradicionalno održava Aurea Fest popularne glazbe. Ove će se godine na njemu predstaviti 18 izvođača, među njima Ivana, Mija Dimšić, Gazde, Fluentes, Igor Delač, Domenika, Bosutski Bečari i brojni drugi. Drugi centralni događaj te večeri je prvi Aurea Urban Fest, koji će krenuti odmah po završetku programa na Trgu Svetog Trojstva, ali na lokaciji bivšeg atletskog stadiona. Tamo će nastupiti TBF, Brain Holidays i Justin Johnson. Posjetitelje u subotu 1. rujna očekuju dva izvrsna koncerta, Amire Medunjanin u dvorani glazbene škole Požega i Petra Graše na Trgu Svetog Trojstva. Poznati Požeški trg i ove će godine biti centralno mjesto najpoznatijeg i najdugovječnijeg tamburaškog festivala Zlatne žice Slavonije, koji sljedeće godine obilježava 30 godina postojanja.
ključ? Na randevu točki. Imaš li sjena? Mislim da ne. Jej, požuri. Znaš da ne voli kad se kasni. Ha ha ha.